Dobar vam dan, gledate vijesti Osječke televizije. Za razliku od prekjučerašnje konstituirajuće sjednice Županijske skupštine koju je oporba napustila na prvoj točki, prva sjednica gradskog vijeća prošla je u svečanom i demokratskom ozračju. S prvotnih 5 točaka dnevni je red proširen na 20, s obzirom da su vladajući odlučili izabrati predsjednike i članove 15. odbora. Točke su uglavnom izglasane većinom glasova uz suzdržanost oporbenih SDP-a i HSLS-a. Za predsjednika i gradskog vijeća većinom glasova izabran Gordan Matković. Žestok radni ritam vijećnicima je najavio gradonačelnik Krešimir Bubalo, rekavši kako prije odlaska na godišnje odmore očekuje da odrade barem 2 sjednice. Nakon što je na današnjoj sjednici Sveučilišnog senata zadobila povjerenje dekana Osječkih fakulteta za svoj četvrti mandat, Gordana Kralik obnašat će dužnost rektorice Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera do 2013. godine. Na tajnom glasovanju Kralik je osvojila 12. njezin protukandidat dekan Ekonomskog fakulteta Željko Turkalj 9 glasova. Jedan je listić proglašen nevažećim. Obrativši se novinarima, rektorica izjavila kako će nastaviti započeto, razvijati stručne timove, čvršće surađivati sa studentima i gospodarstvom. Posebno je istaknula kako će novi mandat iskoristiti za nastavak projekta daljnje izgradnje kampusa. U Hrvatskom zavodu za zapošljavanje područnoj službi Osijek u svibnju se bilježi smanjenje nezaposlenosti za 2,1% u odnosu na travanj. U usporedbi s istim mjesecom prošle godine nezaposlenost je povećana za 8,9%. Razloge povećanju nezaposlenosti valja tražiti u gospodarskoj krizi, a njihovo ublažavanju pridonijelo je sezonsko zapošljavanje. Do sad je na more otišlo 875 nezaposlenih osoba s područja ove županije. Dodajmo kako je odlukom vlade 21. svibnja započeo novi ciklus mjera aktivne politike zapošljavanja. Mjere se temelje na zajedničkom memorandumu o prioritetima politike zapošljavanja potpisanom između vlade RH i povjerenika Europske komisije zaduženog za zapošljavanje, socijalna pitanja i jednake mogućnosti. Već tradicionalno 9. ocjenjivanje kakvoće slavonskog kulena održano je posljednjih dana u organizaciji Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Osijek. Organoleptičko ocjenjivanje 59 pristiglih uzoraka kulena i to s područja cijele istočne Hrvatske od Nove Gradiške do Iloka obavio je peteročlani ocjenjivački sud. Ocjenjujući izgled vanjske površine i presjeka, zatim okus, miris i čvrstoću svakog kulena, došlo se do ovogodišnjih najuspješnijih slavonskih kulena, te je 11 uzoraka dobilo zlatne medalje. Najboljim pa kulenom proglašen je onaj s obiteljskog gospodarstva Josipa Joba iz Osijeka, ispred Zlatka Birovljevića iz Petrijevaca i Josipa Baložića iz Bilja. Sutrašnji dan donosi nam pretežno sunčano, vruće i sparno vrijeme. Puhaće slab do umjeren jugozapadni vjetar, a temperatura zraka kretaće se od jutarnjih 16 do najviših dnevnih visokih 35 Celzijevih stupnjeva.